Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Lijepi pozdrav svima, evo nas u još jednoj poriluk.com emisiji, emisija koja priča o kvaliteti življenja, a kvaliteta življenja je naravno kad nam je ugodno i kad nam je temperaturica sasvim uredna, ovako majska, a nekad je 50 ili minus 50. U to ime su se u Njivicama prije nekoliko dana skupili iz tranzicijske inicijative Tiko sa otoka Krka i zelene mreže Primorsko-goranske županije i svašta nešto je bilo tamo. Zoran Skala je danas moj gost. Zoran će mi objasniti ko je to tako došao veselo i što ste vi tamo pričali. Zoki, pozdrav. Lijepi pozdrav svima. Ma, razgovarali smo o klimi. U stvari smo htjeli da vidimo kako ćemo se mi spremiti za ovo ljeto, s obzirom da su se dogodile jeli ovo malo neke iznenadne situacije u proljeće, jer ovo proljeće je za pol stupnja narasla, porasla temperatura, što se dugo nije tako skokovito dogodilo. Samo da tebe pitam odmah, jesi ti odlučio otvoriti firmu za klime ili kako? Pa to bi bilo pomalo, jedini je problem zašto što kad otvoriš klime, firmu za klime i prodaje se puno, naraste potrošnja struje i onda može da ispadne sustav. I to me recimo koči da to. Ja mislim ne da ne da može, nego je pitanje kad će. Pa tako, to su svi na jedan prilično neugodan način spoznali, a eto puno njih po svijetu. Dobro, evo, nadam se da nećemo mi uskoro, pa ajde da vidimo što da radimo, da to preventiramo. Ajmo najprije vidjeti, ti kažeš jedan stupanj, to kad kažeš jedan stupanj, to zvuči, jedan stupanj, rekao Zoki, jedan stupanj, ništa, to jedan stupanj, dok nije 60 pod riticom. To nije ni jedan, ovo proljeće je za pola stupnja skočila klima. Jedini je problem u tome što to u prošlosti događalo kroz nekoliko tisuća godina. Ovdje se dogodilo je to ove godine. Ali riječ je o prosječnoj vrijednostima na duže staze, ne ono u jednom danu od danas do sutra. Mi u biti od danas do sutra imamo i 10-15 stupnjeva, prošli mjesec bilo razlika. Točno. E sad, još je jedan problem. Znaš, kako nije bilo toplije nego sada u zadnjih 125.000 godina, mi smo kao ljudi dizajnirani, ja bih rekao, evolucijom, tako da izdržimo neke uvjete. Mislim, prilagođeni smo za ono što je bilo u tih zadnjih 125.000 godina. Međutim, sad se to mijenja i to utječe na naše zdravlje. I mi bi nekako morali da se preispitamo i organiziramo kako ćemo se sačuvati kod tih ekstrema. To je najlogičnija, da kažem, samoobrambena reakcija. Možda Zoki, da pada mi na pamet jedna stvar, isto da kažemo ljudima koliko ovo nije uzelo na razgovor, nego je možda i bitniji nego što oni misle, da je u ovakvim nekim područjima kao što je konkretno naše, gdje je jaka velika fluktuacija ljudi, znači od sada kad nema upaljene klime, kad se troši relativno malo struje i tako, do onog momenta kad za mjesec dana ili manje ili više će doći ovdje, pa ne znam koliko, možda par sto tisuća ljudi, koliko je to u biti veliki pomak, kao što je pomak i u tim vrućinama, još je veći pomak u količini ljudi, u količini energije koja se potroši, u količini smeća koja se napravi, u količini štekera koje mi okrenemo da bi klimu upogonili. Pa da, pa to je... Da li imaš možda podatak kolika je to razlika? To mora biti enormna razlika. Pa dobro, mi znamo da kod nas broj stanovnika na Krku poraste preko 100.000 tijekom ljeta. Jer kad dođu oni svi gosti, onda je više od 100.000 ljudi na Krku u svakom trenutku. Dobro, to ono, što sam gađao, što u biti ne percipiramo ovako i vidimo da ih je puno, ali svi ti ljudi nešto troše, nešto pa treba im mobitel, treba im struja, treba im klima, treba im ovo, treba im ono. Ali možda trebalo podsjetiti na ono što se događalo u Kataru kad su gradili stadioni za svjetsko nogometno prvenstvo. Reci. Da, tada je umrlo od pretjeranih vrućina 6.500 radnika. I da se razumijemo, ne radi se o Eskimima koji su navikli na hladne uvjete, nego o Indijcima, Pakistancima, onima koji su navikli živjeti u toplijim uvjetima nego mi. E sad, ako to dolazi k nama,
onda mi moramo dobro razmisliti da mi ne počnemo naše ljudi, članovi obitelji, naši prijatelji, naši susjedi, da ne počnu umirati zato što je prevruće jer nisu ni znali kakva situacija nastupa i kako da se zaštite od nje. Da li je, Zorane, točno da u Hrvatskoj postotak umrlih od vrućina već sada najveći u Europi? To je pokazala studija koju su radili i neki iz zapadne Europe za cijelu Europu i najveći broj smrtnosti na 100.000 stanovnika je u Hrvatskoj sa Osijekom kao europskim rekorderom. Evo, zanimljiv podatak. Pa dobro, da. Mislim, ne moramo ni umret, dosta da ti nije ugodno, pa je već... Pa dobro, to je, u tome je što, ali ima tu čitav niz nus pojava. Ajde, znamo da starije i bolesne osobe su najugroženije. Ali najugroženije, svi smo mi komotni u svojim kućama dok radi klima. Ali ako klima prestane raditi, imamo li mi kakav plan, šta ćemo mi napraviti? Šta će se dogoditi sa ljudima koji su teško pokretni, koji tamo negdje imali su klimu, radila sve do sada, sad prestane raditi, a temperatura se diže. Prvo, znamo li koji su kritični uvjeti? Jer to je teško reći samo ovo, puf, pa bilo je ovdje plus 40, pa nikom ništa. Važno je za nas, kao organizme žive, je važna temperatura vlažnog termometra. Da li uopće, ko šta je to i kako se mjeri? Evo, ja priznajem da ne znam, evo, pojasni nam. Pa što će u tome što je to, što mi se hladimo isparavanjem tijela. I evo neki primjeri iz Indije. Recimo, pri vanjskoj temperaturi od 40 stupnjeva i relativno vlazi od 53%, temperatura vlažnog termometra je 31,5 stupanj. E sad, hipertermija, znači kad ljudi počinju, da kažem, zakazivati njihovo osobno hlađenje, počinje već s temperaturom vlažnog termometra od 30 stupnjeva. A gornja granica, čak smrtonosna za potpuno zdrave ljude, 35 stupnjeva vlažnog termometra. A to je različito u različitim okolnostima. Ako se desi da miruje zrak ili se dogodi da je velika vrućina pri velikoj vlazi, onda je puno opasnije. I tu trebamo znati, to se neko treba organizirati da objavi alarm kad nastupaju takve okolnosti. Ja ne znam da li to postoji. Jer znači, u biti je opasnije teža temperatura ukoliko je zrak više vlažan, jesam dobro razumio? Da. Ali baš i ako je dole vlaga, a to znaju svi oni koji su nekad bili u Africi i hodali pustinjom, da zapravo nije toliko velika frka bitna plus 40-45 ako je zrak vrlo suh. Samo trebaš pit vode puno. Ali se možeš ohladiti. Međutim, kada je to 35 stupnjeva sa uz pljusak nekakav dugotrajni, to za par sati ljudi umiru. Znači, to, mogu to nisam znao. Da. I znači, u principu ispada da je gore kod nas 40 nego kod njih 45. Pa mislim, to ovisi uvijek o vlazi. Kažem, ali mi imamo more, znači da se vlaga diže se. Pa to dobro, ali isparava. Imaju i oni more i kraj Katara je tamo more. Međutim, to je isto izazvalo takve uvjete da su zdravi ljudi masovno umirali i nikog nije bilo briga. Kod ono što je bitno, da nama postane briga. Šta će biti članovima naših obitelji koji su malo stariji ili su ne mogu se kretati ili su djeca pa ne znaju, pa treba oko toga malo razgovarati. To smo Evo, što zna dijete što je 50 stupnjeva. Idemo sad jednu zasvirati, Zorane, pa ćemo u drugom bloku malo to pomnije istražiti. Dobro. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Evo nas još u poriluk.com, danas pričamo o vrućinama koje još nisu stigle, su nam pred vratima i evo, na osnovu sastanka koji su imali Tiko i Zelena mreža PGŽ-a,
na kojem su pričali o tome. Ja sam malo ih zvao u goste, odnosno Zoran mi je tu da mi objasni neke stvari oko vrućine. Evo, čuli ste u prvom bloku, nadam se da ste čuli, ako niste, ćete sad čuti gdje smo. Gdje smo, Zorane? Možda najbolje da malo još spomenemo da, da sad u takvim uvjetima, rekli smo već, za očekivati je, i to se dešava, da zakaže ova električna mreža, odnosno naprosto bude preopterećena. E sad, to se može na razne načine pokušati prevenirati nekakvim dogovorenim načinima isključivanja nekih potrošača, ali ako se to ne dogodi, dogodi se iznenada i traje dugo, onda se nastaje čitav niz kaskadnih problema. I s jedne strane, vi morate riješiti kako ćete skloniti ljude koji ne mogu, koji su slabo pokretni ili bolesni, a ne može ih više klima unutar nekog objekta ohladiti. Kamo ih skloniti? I sad, a vidiš, opet, oprosti što te prekidam, ali opet palo mi na pamet da je opet rješenje, kao što je za neke druge stvari rješenje, da razmišljaš tako da budeš što samostalniji, a ne ovisiti o sistemu koji može pasti ili može... Znači, ukoliko imaš nekako svoje solarno ili nekako svoje... Dobro, ali to je da pokušavaš to riješiti tehnološki. Međutim, možeš riješiti i bez solara. Recimo, ja imam, kako živim u Kicu, mi imamo dole nekakvu ukopanu garažu zajedničku, veliku, i tamo je uvijek svježe, zato što je temperatura tla, ne prelazi, nikad nije kao gore. Znači, ti se možeš spusti dole, recimo u garažu ili negdje su bila i nekad su gradili ona takozvana atomska skloništa, gdje se moglo skloniti i biti relativno dovoljno u raslađenom prostoru da se možeš ohladiti. Ja moguću u biserujku, recimo. Pa ti biserujku, ili radili su prije ljudi one zvali sto trapove gdje su hranu čuvali, pa nije se uvijek bilo frižera, je li? To je ono što ove betonske kocke moderne nemaju. Je, ali tako treba znati, ako nema takvih prostora da se te osobe spuste u te raslađene, hladnije dijelove, onda ih treba napraviti. Može se napraviti neki kratki tunel na nekoj kosini i unutra samo da se skloni čovjek od te vrućine, jer temperatura tla rijetko prelazi 15 stupnjeva. Tako je ono, metar ispod zemlje. I to je onda sasvim u redu sklonište, bez ikakvih posebnih naprava, samo se tamo čeka da vrućina prođe. A posebno je problem, recimo, kod nas koji imamo ugostiteljstvo. Hajde recimo da nestane na pola dana ili na dan struje, i sad zamislite si jednog slastičara. Znate li zna li on kako da postupi u tim uvjetima? Da li će on kad dođe struja samo ponovo uključiti svoj rashladni uređaj i nastaviti prodavati sladoled? Ako to nastavi, a unutra se sladoled svojevremeno zgrio, i moglo bi se doći do razvoja bakterija, mogli bi imati ono salmonelu, epidemiju salmonele za pamćenje. Mislim, mora se... Znači, nije dovoljno da makne natpis sladoled i da napiše da prodaje, ne znam, tekući sladoled. Nešto se mora neko propisati kako se u takvim uvjetima postupa. Jer da, ako to nije propisano, možda je propisano. Mi nismo dobili ljude s kojima bi o tim detaljima mogli razgovarati. Ali smo htjeli otvoriti te teme. I to je ono što je najvažnije, da se osvijesti da postoje problemi, ili mi sad imamo recimo na puno mjesta su izgrađeni, složeni oni kanalizacijski sustavi koji vode naše fekalne vode prema prečistačima koji to očiste prije nego što odu u more. Međutim, oni ovise u crpnim stanicama. Ako crpna stanica ostane bez struje, onda taj sadržaj unutra, pri vanjskoj temperaturi, ne znamo, 40 stupnjeva, počne da bude jako opasno mjesto. On, tamo se mikroorganizmi takvom brzinom razmnožavaju da postaje to higijenski problem.
da, okoline. Cijelo vrijeme sam se pitao da li postoje nekakvi prioritetni backupovi za te stanice. Znaš možda? Pa, mi smo nešto se raspitivali, ali boga mi ne, baš. Ne, baš ne za sad. Ali bi trebalo napraviti. Ali to bi o tome, zato smo potaknuli te razgovore. Da to uđe u planove, da se postoji neka crpilište, one crpne stanice za vodu, barem neke osnove, da moraju raditi i kad niko drugi nema struje. Da, točno, to bi bilo nekako logično. Da. Ima tu još tako, puno stvari koje nisi spomenuo, recimo i hrana u frižiderima, u ugostiteljstvu, i ima tu što. Onda... A ne samo to, nego ti zamisli sad jedan trgovački centar. I trgovački centar ostane bez struje i sad on bi htio možda što više robe koja je u tim frižderima da rasproda, samo da nekih neko nosi da ih potroši. Ali kako će to napraviti? On ne može čak ni naplatiti to. Zašto? Zato što oni čitači na barkod kasama ne rade kartični račun. Ni oni kao neke profitabilne, visoko profitabilne ustanove nemaju rješeno to na neki način? Pa ne znam, treba ih pitati, ali ja ne znam, ali sumnjam. Jer kad nestane struje, mi pitanje i za koliko, i ako imaju neki backup, za koliko vremena imaju, jer ti se znaju, ti raspadi struje trajati i nekoliko dana, barem tako u onim što mislim mi zovemo nerazvijenim zemljama, ali svejedno, vrlo smo ranjivi na te stvari, mogli bi postati vrlo brzo ranjivi na te stvari i morali bi početi razmišljati o tome prije nego što se dogodi taka jedna panika da ne znaš šta ćeš, kako ćeš postupiti. Dobro, za sada naši odgovorni razmišljaju o vatrometima, na svećanostima, o tome ko će gdje nastupiti i kako ćemo privući to više turista, nek nam bude još veća gužva. O tome ćemo u trećem bloku, idemo još jednu zasvirati da malo odmorimo sad od ovih teških predviđanja, da vidimo kako ćemo to riješiti. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Evo nas još jednom u poriluk.com, ovu emisiju kao i sve ostale na poriluk.com ćete moći preslušati ponovo i možda javiti se za nekako pitanje ili nešto slično. Što će ja prenesi Zoranu i kompaniji iz TIK-a i zelene mreže Primorsko-goranske županije. Znači, ovo nešto što bi se trebalo ticati svih. Tu još ono što nismo nabrojili, da ukoliko ljudima bude slabo, da interventne službe isto dolaze u problem, jer će za puno više nas trčat okolo. Da, a djelatnika baš nema previše. Da, mislim, i oni moraju, da kažem, nekako sustavno biti obranjeni od preopterećenja, jer nije nikako rješenje da nama djelatnici interventnih službi umiru pokušavajući drugima, ne znam, osigurati struju, pomoći svakome koje je ostao nesviješten zato zbog izloženosti pretjeranoj vrućini. Mislim da je hitno opterećena i bez toga. Pa naravno, kad je ovdje 100.000 ljudi, naravno da je to neusporedivo u odnosu recimo na današnji dan. Ali to je nešto o čemu se mora razmišljati sad ne možemo to više da kažem ignorirati kao što smo radili i u predizbornoj kampanji ovdje za parlamentarne izbore, o tome se nije govorilo, nije ni sad za europske izbore, kad se malo čujete svi bi htjeli nešto da se gradi ovo ono, a upravo onaj manifest o kojem smo nekad pričali, koji su napravile civilne udruge iz cijele Europe, traže od političara, evo ja ću to i pročitati, tražimo od političara Europske unije da stvore sustavne uvjete za uvođenje raznolikih održivih životnih stilova promjenom ekonomskog sustava prema brizi za ljude i planet, kako bi svatko mogao odabrati da živi dobro unutar planetarnih granica. Sada ti to ne možeš ni htjeti. Ali Zoran, nije to samo na političarima, znaš, to je stvar na ljudima. Političari više manje oni mogu nešto, kako bi rekao, otiću nekakve krive smjernice. Ali one u biti ispunjavaju naše želje, nemojmo se lagati. Znači, većina ljudi koji... Mi moramo vršiti pritisak da to ne dogodi. Recimo, sad kad budu radili planski dokumenti za sljedeću godinu, pa
oni moraju biti fokusirani na ove projekte, jer znanstvenici su rekli, stvari će se još čitav niz desetljeća pogoršavati. Moramo ne više stalno razmišljati o gospodarskom rastu, o još više turista, nego kako ćemo se sebi sigurnost življenja ili samodostatnost ovdje u osnovnim potrebama, kako ćemo to ovdje ostvariti. I to mora biti, da kažem, zadatak za sljedeću godinu, a ne da se ponovimo ono, kako je rekao Einstein, kaže, praktično znak ludosti je kad se pokušava istim načinom djelovanja postići različite rezultate. Kažete još jednom, to nije samo stvar u političarima, stvar je u ljudima. Svi ljudi i dalje grade kuće, i dalje kupuju aute, i dalje žive kako žive. Tako da ispada da je ovaj naš razgovor pomalo uzaludan. To se može ili osvijestiti ili će se dogoditi, da kažem, na nekakav nepredviđen način, vrlo vjerovatno naružan. A to je šteta, jer mi imamo ovdje mogućnost da napravimo relativno siguran život na resursima koje imamo na otoku. Međutim, ne smijemo ga više upotrebljavati za koje kakve širenje, još više turizma, nego da kako ćemo postati samodostatni, recimo u hrani, jer mi čak i kad smo ranije pokušavali razgovarati o sigurnosti prehrane na otoku, rečeno, pa to nije u nadležnosti da nam jedinica lokalne samouprave. Možda nije, ali to se bez obzira na nadležnost moramo se oko toga pobrinuti sami, jednako kao što cijela Europa, civilne ove organizacije diljem Europe traže da se tome prilagodi sustav. Ali moramo početi, ne smijemo stavljati sve reklame na prvo mjesto, a niko da ne govori više o klimatskim promjenama. I zapravo zanimljivo je, recimo, koliko se te teme čak iz tog medijskog prostora izmiču. Ja ne znam koliko ljudi zna, baš ovih dana kad smo mi pričali o tome, u Vatikanu su održao summit veliki, svjetski, od klimatske krize do klimatske otpornosti. Pa to je radio njihov, ne znam, organizirao pontifikat Akademije znanosti i pontifikat za Akademije društvenih znanosti. I sad to dođu ljudi iz cijelog svijeta i mi, kod nas se to o tome ništa ni ne zna, ni to tome ko priča. Zapravo, dobro, možda kod nas misli da je dovoljno da se pomolimo. Pa mislim, nas na ovaj način čini se da jedino stvarno Bog može spasti. Eto, kad si već spomenuo Vatikan, pa nekako mi je logično bilo. Dobro, Zolane, evo, ljudi, čuli ste što nam je činiti, što je u planu i što nas očekuje. Još uvijek se svi nadamo da je Zoran pretjerao, ali eto, nekako mi se čini da možda i nije. Dobro, čućemo se iza ovog ljeta, pa ćemo vidjeti šta se događa. Ćemo vidjeti koliko nas je podgrijalo Riticu. Da. Hvala ti na gostovanju, uvijek si dobrodošao, pozdravi ekipicu i eto, ako želiš nešto reći za kraj, reci slobodno. Pa eto, ja ću se opet tebi javiti na kraju ljeta, jer mislim da trebamo podsjetiti na ovu temu upravo u vrijeme skiciranja planova za narednu godinu, a boga mi i razgovora koji će biti pred lokalne izbore sljedeće godine. Mi moramo izabrati ljude koji će o tome htjeti razgovarati, a ne izbjegavati temu. Pa eto, da i to čudo vidim, bilo bi mi jako drago. Hvala ti, Zorane, čujemo se. Hvala tebi. Dnevna doza pozitive, poerluk.com, svakog ponedjeljka uvečer.